Dobar dan i dobro nam došli u Svakodnevno. Danas smo odlučili podučiti vas, naučiti i dati vam priliku da svladate umijeće življenja. I zato smo u studiju doveli instruktora umijeća življenja. S nama je Alen Ptičar. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala, dobar dan. Ima li jednostavnog odgovora na pitanje što je umijeće življenja? Život je očit. A potrebno ga znati živjeti na neki način. Proći kroz život sa nekakvom radošću, zadovoljstvom, bez stresa, bez opterećenja. To bi bilo neko umijeće. To je umijeće, upravo tako. Koliko god je život nemilosrdan i koliko god nas svakodnevica gazi, guta, stvara nam probleme, velik dio zapravo onoga što možemo učiniti je na nama samima. To je zapravo bazno kad čitamo literaturu za samopomoć, nešto što zvuči ovako. Međutim, nije baš tako jednostavno, jel da? Malo se treba baviti sobom. Tako je. Očito je zapravo, kad pogledamo kako je naše unutarnje stanje, tako nam izgleda vanjski svijet. Zapravo da, dalo bi se o tome tako razmišljati. Da. Znači, zašto nam to ne padne na pamet bez vas? Ako je, recimo, moje unutarnje stanje dobro, svijet se čini jako dobrim mjestom. Istina, ovisi kako se probudimo ujutro. Ako smo dobre volje ili kako bi se ono to u narodu reklo, ako smo se ustali na desnu ili lijevu, jel? O tome nam ovisi ostatak dana. Odnosno naše raspoloženje ostatka dana. Tako je, ali tu negdje zapravo iniciramo da zapravo nemamo slobodu, nemamo kako, na koju nogu ustanemo, tako nam se desi. Ja mislim da imamo nekakvu ipak slobodu u cijeloj toj priči. Možemo izabrati. Imamo izbor zapravo. Tako je. Možemo odabrati. Naravno da neke stvari nas utječu, na neke ljude, neki ljudi lakše prođu kroz ta životna iskustva, neke malo pritisne dolje, pa se onda duže vremena im potrebno da izađu van iz toga. Znači zapravo onda, ako gledamo tu zapravo prvu rečenicu koju smo rekli kako je naše unutarnje stanje, takav je i vanjski svijet, vidimo da jedino na zapravo što možemo utjecati je na naše unutarnje stanje. I onda samim tim mijenjamo i cijeli svijet. To je upravo to. Dakle, kad ovako sad to slušamo, zvuči vrlo logično. Međutim, svako od nas ima potrebu, ne baš svatko, ali većina nas, ima potrebu mijenjati svoju okolinu, svoje bližnje, sve oko sebe, ali ne pođe od činjenice da bi trebalo raditi na sebi i mijenjati sebe. A to je jedino moguće. To je ono što nam je jedino dostupno i blisko. Ali rijetko se bavimo s tim. Lakše je promijeniti možda neke stvari izvana, ali onda vrlo brzo shvatimo da smo ponovo na početku. Na istoj točki od kud smo i krenuli. Da. Centar za umijeće življenja zvuči kao jedna prekrasna velika građevina u kojoj možete doći po recepture za sve što vam treba i što vas mori. Je li to, gospodine Ptičar, baš tako? Pa, Centar umijeća življenja je zapravo dio velike svjetske Art of Living organizacije. Ok, prvi uvjet zadovoljen. Velike. Velike, da. Ovo svjetske. Znači da se nalazi u više od 150 zemalja diljem svijeta. Da okuplja ljude koji jednako misle i čiji je cilj mir u svijetu i život bez stresa. Mogli bi reći zapravo glavna točka u Centru umijeća življenja, u Art of Livingu, je program sreće. I okuplja ljude, sve ljude koji su sretni i koji žele biti sretni. Zapravo s tim smo pokrili... Ima li onih koji ne žele? S tim smo pokrili sve ljude. Upravo tako, da. Dakle, dobrodošli su svi i taj program sreće, je li to zahtjevno? Mislim, sad ćemo svi pohrliti k vama, to vam je jasno. Zahtjevno je utoliko ako želiš ostati u svom nekakvom zoni, nekog prostora, da ne želiš da budeš sretan, da ne želiš da ti bude bolje. Onda je možda teško. Da, ali zapravo svemu ovome, koliko god se mi šalili i od ovoga činili onako jedan lagodan osjećaj, zaista za doći do te recepture sreće treba raditi intenzivno na sebi. Nije sve samo prepustiti se, nego treba malo neke stvari mijenjati, treba malo poraditi. Zanimljiva je stvar kako naš um funkcionira, vezano uz tu samu sreću. Znači, postoji nekakva tendencija uma da sreću odgađa za budućnost. Ne znam, jeste to primijetili? Ne. Možda ne želim.
Recimo ovako, kad pitate malo dijete u školi recimo, pa jesi sad sretan? On će reći, gle, kad završim ova škola, nije mi baš tu svejedno sjediti toliko vremena, kad završim školu bit ću sretan. Pitate to isto malo dijete nakon nekog vremena, dobro, sad si završio školu, znaš šta, samo da upišem dobar fakultet, to će onda biti to, onda kad to riješim. Opet posjetimo tog dječaka i pitamo ga, pa onda samo da riješim posao, da nađem dobar posao, dobrog partnera, srodnu dušu, pa da dobijemo dijete, da nađemo financijsku situaciju, da se skućimo, tako je. I onda to isto dijete, pitamo ga kad postane starac, pitamo ga i jesi sad sretan? Najčešće što ćemo čuti, kad sam bio mlad, to su bili dani kad sam ja doista mogao. Dakle, kad je taj period sreće? Nikad. Da, zapravo... Ovako gledajući nikad. Ovako gledajući nikad i naš život podsjeća na situaciju kao da cijelu noć pripremamo si krevet, da legnemo i da se odmorimo i zapravo prođe nam večer i na kraju nemamo vremena za spavanje. Tako i naš život izgleda. Cijelo vrijeme se pripremamo da budemo sretni i kad dođemo do tog trenutka, ne znam, ja imam sad želim ostvariti to, kad se desi taj događaj u budućnosti, kad dođemo do njega, on vrlo kratko traje i opet nađemo neku drugu stvar koja nas baca još dalje negdje u budućnosti i zapravo na taj način odgađamo naše iskustvo sreće. Tako ljudski funkcionira. Da, sad ste zapravo rekli jednu veliku istinu, vjerujem da se velik dio naših gledatelja prepozna u ovome, jer lijepo ste nam to objasnili. Da, dok sam tu u školi baš ne mogu biti naročito sretan, kad dođem kući bit ću puno sretniji, onda dođe kući pa onda ni to nije dobro rješenje, ali završi školu opet uvijek je to nešto što nam nedostaje do potpune sreće. To nešto je uvijek negdje ispred nas. Vjerujem da, htjela sam samo to povezati s obzirom da je riječ o 150 zemalja koje okupljate u Centru za umijeću, odnosno fondaciji ovoj svjetskoj. Jesu li takva iskustva i drugih kolega iz drugih zemalja ili je to stvar mentaliteta i odgoja? Jesmo samo mi takvi? Ili je to ljudski? Ne, to je ljudski um. To je ljudski. To je ljudski um. Dobro. Moram pitati. Ljudski um tako funkcionira. Još jedna stvar je zanimljiva vezana uz tu sreću, a to je da sreću vezujemo uz ljude i situacije izvana. Zaboravljamo zapravo pritom gdje je izvor sreće. Kad pogledate, sjetite se, ne znam, bilo da je to neka osoba koja me čini jako sretnom i ja želim biti uz tu osobu da bi ja dobio iskustvo sreće. Ta osoba je zapravo samo okidač da se ta sreća u meni podigne, pojavi. Sreća je zapravo tu prisutna, a ta osoba ne samo podsjetila, bila je okidač da se to u nama dogodi. Ono što mi radimo onda vezujemo to za tu osobu ili za predmet ili za situaciju i želimo biti združeni s tim cijelo vrijeme i zapravo ta situacija se neminovno promijeni i onda mi zapravo dolazimo... Opet smo nesretni. Opet smo nesretni, tako je. Da, ali ovako kad to objasnite, zvuči kao da bi se dalo naučiti biti sretan. Sreća je zapravo naše prirodno stanje. To je naše pravo postojanje. I jedino kad možemo biti sretni je zapravo ljudski um funkcionira na sljedeći način. On je cijelo vrijeme ili je u prošlosti ili u budućnosti. Mi smo non stop opterećeni sa onim što trebamo riješiti. Kad ovo sad završi, šta ću napraviti? Moj um je negdje dalje. Brine se, najčešće su takve emocije povezane, briga, anksioznost, strepnja od to što će... Ili je pak zaglavio neki prošli događaj. Danas mi je, ne znam, kolegica na poslu rekla ovo i to negdje ostane zabilježeno. I zapravo se stalno vraća i ne da nam da napravimo taj korak naprijed. Bilo da je riječ, ne znam, o ovrsi, o ovome što je danas, nažalost, svakodnevica velikom broju Hrvata. Bilo da je riječ o nekakvim nepremostivim tog trenutka problemima, obiteljskim, poslovnim, bilo kakvim. Da, to nas proganja. Postoji li receptura kako na tren to negdje ostaviti i zaista uživati u trenutku koji imamo, osvijestiti činjenicu da smo zdravi, da smo dobro i da koliko god imali problema, moramo biti prije svega dobro da bismo ih mogli riješiti. Tako je. Stvar je u tome da smo sad vidjeli da sreća se jedino nalazi u sadašnjem trenutku. Znači ništa ovo prije i poslije? Prije i poslije može biti sjećanje na lijepo iskustvo od prije, ali nije to trenutna možda realnost. Znači, stvar zapravo
treba krenuti razmišljati kako dovesti um u sadašnji trenutak. I tu zapravo stupa na snagu naš dah. To je to. Čovjek će nas naučiti disat, samo da znate. Tako je, zato što je zapravo kad pogledate svako naše emotivno, mentalno stanje povezano je sa našim obrascem disanja. Znači svaka emocija ima svoj obrazac disanja. Znači, točno. Samo treba malo razmisliti o tome i svi ćemo se složiti s vama. Tako je. Evo, vrlo jedan primjer. Kad si napet ili pod stresom, naš dah je vrlo plitak i staje negdje ovdje. Samo nemojte dirati mikrofon da vas bolje čujemo. Okay. Znači, dišemo samo sa ovim prvim dijelom pluća, gornjim dijelom pluća. I dah ne ide dalje. Dah je kratak, misli su brze, nepovezane, kratke i onda nam se čini da nemamo dovoljno prostora. I nismo svjesni toga u tom trenutku, ne shvaćamo da dišemo plitko, nego shvaćamo da smo napeti, da smo nervozni, da smo ubrzani, da su nam reakcije čudne. Najčešće nismo svjesni ničega u tom trenutku. Zapravo da. Samo znamo da smo pod nekakvom blokadom, da smo pod stresom. Pod stresom. Tako. I što učiniti u takvoj situaciji? Zapravo, kako bi čovjek mogao bolje funkcionirati, kako da postane umjetnik življenja je zapravo prvo treba podignuti svoju razinu energije. Kad je tvoja energija visoko, kakve nam misli onda dolaze u... Dobre, pozitivne. Kad je energija nisko, sjetimo se hrpu problema, vidimo negativno u svemu okolo. Možemo li mi samo jednostavno odlučiti? Donijeti odluku da sad nećemo razmišljati o problemima i koliko to djeluje na nas? Za vrlo mali broj ljudi ta snaga volje je možda moguća. Stvar je pokazala da nije baš to tako. Recimo, ujutro se probudimo na tu lijevu nogu i probudimo se recimo u nekoj depresiji. I sad ja, ako dođem ispred ogledala i kažem sam sebi, ali ne, ja nisam zapravo depresija, ja sam sretna osoba, da li to zbilja pomaže? Ne baš. Ne znam baš je li to tako jednostavno. Nije. Zato što to ostaje na vrlo površinskoj razini, na razini uma. A emocija ako je negdje dublje zakopana, onda smo samo nabacili nekakvu masku, nekakvu fasadu, je ne znam ni sami da li pred sobom možemo proći u tom slučaju. Pa zapravo da, najgori je taj trenutak kad osvistite da glumite i sami sebi, a kamoli ne nekom drugom, jel? Znači umom na um je jako teško djelovati. Gotovo nemoguće. Recimo kad se idemo nagovarati, recimo na večer moram rano leći i zaspati da bi se mogao ujutro probuditi svjež. I ako sebe krenem nagovarati, sad moram zaspati, što više... Dobit ćemo kontraefekt. Što više, to sam dalje. Znači, postoji nekakav taj princip u umu, čemu se opireš, to ustraje, to jača u životu. Da, ali sve se to može dovesti u jedno stanje u kojem smo prijemčiviji prema ovakvim pozitivnim nekakvim stvarima koje sami sebi trebamo utuviti u glavu, napraviti od njih navike. To je zapravo smisao umijeća življenja, je li tako? Znači, iskorijeniti loše i uvesti dobre navike, među ostalim. Tako je. Dobre navike i osobine, one su dio naše prirode. Ali kako je ima svoj nekakav slijed, rekli smo malo tendencije uma, kako on funkcionira, teško ga je zapravo kontrolirati. Teško mu je reći sad se ti osjećaj ili ponašaj ili ovako ili onako. Mislim, od malena su nam govorili, nemoj biti tužan, sad se ponašaj ovako ili onako, ali iznutra emocije govore nam drugačije šta napraviti. Kad pogledate, niko nas nije učio ni u školi, niti kod kuće, kako se nositi sa vlastitim emocijama. Šta napraviti kad si tužan, to je, kad si pod nažalost, lekcija koju najmanje učimo. Tako. Odrastajući. Najmanje. Samo nam kažu nemoj plakati. Nemoj, ali šta da radim? Da. Kako pomoći? Ali to je opet se kroz život nalazimo u toj situaciji. Da, okej, možda sad ne bi trebala biti nervozna, možda ne bih trebala biti pod stresom, ali što da napravim da ne budem? Što mi je činiti? Smo rekli, jako teško je djelovati s umom. Ono što je poveznica između uma i emocija je dah. Vratimo se disanju. Ja se odmah nasmiješim kad mi neko tako elegantno kao gospodin Tičar kaže, pa ključ je u dahu. Možemo zamisliti da je recimo kao, on je vrlo neopipljiv i nije toliko konkretno da ga možemo staviti u neki prostor i sad jasno manipulirati sa njime.
I dosta često se sa sadržajima uma identificiramo i mislimo da mi to jesmo. Znači, u mislim emocije koje se pojavljuju u umu, mi mislimo da to jesmo i odmah se identificiramo s tim i odemo dalje. I kako je jako teško, znači, ajmo zamisliti da je um kao nekakav zmaj. Kao onaj zmaj koji se pušta na vjetru. Tako. Ono što povezuje je ta uzica, ona je spona između nas i našeg uma, to je taj dah. Znači, kontroliranjem daha možemo kontrolirati stanje uma. Znači, ta ulica je dvosmjerna. Kako smo prije na početku spomenuli, svako naše emotivno stanje odražava se u našem dahu i isti način mi možemo sa dahom utjecati na naše stanje uma. Upravo tako, to je dvosmjerna reakcija. Dakle, ako se malo zabavimo time i počnemo promatrati, povezivati svoje stanja i disanje u njima, možda nam to zaista bude kristalno jasno. Obično jest, jel da? Ako se upustimo u eksperiment i sami proučavamo reakcije svog daha na određene situacije, onda bismo mogli tome nekako doskočiti prije nego se dogodi. Kontrolirati na neki način to. Ono što je bitno, što smo rekli, na početku je bitno podignuti svoju razinu energije. Ako je energija nismo dole. Kako možemo podignuti svoju razinu energije? Šta mislite, otkud dobivamo energiju u životu? Otkud je možemo crpiti? Iz prirode. Odlično. Iz hrane. Tako je. Topline, hladnoće, ovisi kako je. Ugode, ajde, jednom riječju. Mi smo nekako to strukturirali kao u 4 osnovna izvora energije. Prvi bi bio ovo što ste spomenuli, hrana. Iz hrane, evidentno je da nam hrana daje izvor energije. Dobro je znati koja hrana ima u sebi dosta životne energije koja nas podiže, a koja hrana u sebi nema uopće životne energije. Znači, ne govorimo o nutrijentima, nego o životnoj energiji. To je nešto drugo. Dakle, ne nutricionistička vrijednost, broj kalorija. Tako je. Nego ta životna energija koja se na sanskrtu zove prana. Znači, to možemo dobiti iz hrane. To je hrana koja je svježa. Sirovo jestvo, recimo, na primjer. Svježe voće i povrće, čak ne mora biti sirovo ili možda malo teže za probavni sustav, ali da je u nekim, recimo, dobro je da je skuhano, ali da ne jedemo drugi dan tu hranu. Svježe skuhano. Tako dobro. Je. Znači, hrana je jedan izvor energije. Drugi izvor energije je san ili spavanje. Znate i sami, ako i najljubazniju osobu dovedete, ne dajte 2 dana da spava, bit će teško za biti pored nje. Je li tako? Istina živa. Znači, isto tako dobar omjer spavanja. To je drugi izvor energije. Treći izvor energije bi bilo ovo što ste spomenuli, priroda. Mi to kažemo pozitivno stanje uma. Kad si u pozitivnom stanju uma, kad radiš nešto što voliš, što te ispunjava, ti si pun energije. I četvrti izvor energije je dah. Znači, kad pogledamo koliko možemo zapravo bez hrane izdržati. Pa navodno 40 dana. Ajmo reći 40 dana možemo bez hrane. Bez spavanja? Pa neki možda već za 48 sati gornji prag. Ne znam je li možemo dokazano znanstveno Mislim da su promjene na mozgu nastaju nakon par dana, 3-4 dana. 72 sata, ajde recimo. Već nastaju promjene na mozgu, da. Koliko možemo izdržati bez pozitivnog stanja uma? Pa mogli bismo duže, čini mi se. Nažalost. Nažalost, čitav život. Ali kakav je onda to život? Je li tako? Upravo tako. Koliko možemo izdržati bez daha? 3 minute. Najkraće. Od svih ovih izvora energije najkraće možemo izdržati. A koliko smo zapravo svjesni da dišemo? Koliko koristimo? Uopće, dakle, dišemo, to nam je tako radnja koju imamo samim svojim postojanjem i o njoj jako malo razmišljamo. Svi ljudi koji se bave poslom koji zahtjeva govor, pjevanje ili slično, oni znaju nešto više o disanju i znaju koliko im je bitno i kako zapravo da dišu da bi što bolje radili svoj posao. Možda smo najbliže sada, s obzirom da se ja bavim tom vrstom posla, možda smo najbliže, najlakše ćemo objasniti meni kako treba disati, ali će naši gledatelji, nadam se, to zajedno s nama naučiti. Može, slažem se. Da. Znači,
rekli smo kad je čovjek pod stresom, kad je zabrinut, kad ima osjećaj da stvari mora držati pod kontrolom, onda dišemo, dah se tu negdje zaustavlja u ovom gornjem dijelu. Je, plitko. Imamo 3 razine pluća. Jedan je taj ključne kosti, gornji dio pluća, vrlo plitak. A rekli smo da je povezano sa stanjem. To je u situacijama treme, u situacijama nervoze, tu kad sve nešto, samo da udahnemo, eto da preživimo. Zapravo se svodi na to. Tako je, dobro. da. Onda ova druga razina, druga razina je ovaj srednji dio pluća. Tu su ovi plućni mjehurići i sve ono što... Dio. I treći dio je zapravo gdje ne dolazi pluća, ali postoji nešto što se zove dijafragma i kad je čovjek opušten, ona se spusti i taj dah postaje cjelovit. To je nešto što bi se moglo sad vizualno ovako ili plastično opisati kao da gutamo zrak zapravo. Mi ga progutamo umjesto da ga udahnemo u plućne mjehuriće. Dakle, on ide još dublje i veća količina ga ulazi u naše tijelo. Kad smo u situacijama kad smo opušteni, kad smo sretni, u prirodi, zaljubljeni, u pozitivnom stanju, onda se to prirodno sve samo dešava. Kad pogledate recimo malo dijete, jeste vidjeli koliko malo dijete ima energije? Malo dijete ima ogromnu Nikad ne miruje. ogromnu količinu energije. Ima jako puno energije. Tajna u tome je zato što je njegov um je u sadašnjem trenutku. Malo dijete ne brine o tome što će biti sutra. Ne proganja ga previše ono što je bilo jučer. Ono je potpuno uronjen u sadašnji trenutak. I zbog toga je sretno. Ono sve I što samo radi... treba to zadržati zapravo. Treba djecu odgajati na ovaj način. Zapravo mi volimo reći da biti umijeće življenja je zapravo razotkrivanje djeteta u sebi. Kad maknemo sve ovo što smo po putu negdje nakupili, onda zapravo dolazimo do tog izvorno čistog stanja gdje sve te vrijednosti koje nastojimo živjeti već su prisutne. Trebamo samo maknuti višak. I zapravo kažemo da kao malo dijete na svijet smo došli kao posuda puna svjetlosti, ajmo tako reći. I onda u nekim situacijama pao jedan kamenčić unutra. Otišli smo u školu, pao je drugi kamenčić i nađemo se u nekoj dobi i vidimo da je ta naša zdjela puna svjetlosti najedanput zdjela puna kamenja. I umijeće življenja je zapravo proces preokretanja zdjele naopačke. Izbacimo kamenje, tako je. Vratimo svjetlost. Ne moramo ništa dobiti izvana nešto posebno. Drugo, to sve već je u nama. Svi ljudi bazično su dobri. Svi su ljudi bazično dobri, ne moramo ništa posebno kultivirati u sebi, samo maknuti ono što je višak, što smo po putu negdje možda pokupili. Tako. Da, i to možda često i nenamjerno pokupili, to se vrlo često događa, ali nosimo to kamenje sa sobom cijeli život umjesto da tu zdjelicu tu i tamo preokrenemo. Dobro je znati kako to napraviti. A to kako to napraviti znaju u Centru umijeća življenja, sigurno. Sigurno tamo znaju. Tako je, postoje različite vježbe, pranajame, zovu se pranajame, koje direktno podižu tu razinu prane u tijelu. Znači, pranajame, meditacija. Meditacija je nešto što direktno dovodi u sadašnji trenutak. Otpušta sve te nekakve spone koje smo napravili, koje su zakvačene za prošlost ili budućnost i dovedi nas ovdje u sadašnji trenutak. Dakle, cilj svega jest razmišljati, biti i postojati u sadašnjem trenutku, nastojati se što manje baviti prošlošću, budućnošću i zaista istinski uživati. Sad, slušajući ovo o disanju, mi je palo na um kako zapravo povremeno znamo onako jako duboko udahnuti i kako osjetimo olakšanje svaki put kad to učinimo. To zapravo ukazuje da sve te stvari koje mi pod navodnicima učimo u umijeću življenja već su u nama ugrađeni. Znači, ljudima kad je teško, kad su pod nekim stresom, napetosti, onda rade taj upravo zvuk, ono što se kaže, zdehavaju se. Zdehavaju se, da. Prirodno je to u nama ugrađeno da se oslobodi taj stres. Sad, ako imamo još nekakve tehnike i metode koje nas ciljano dovode u to stanje, da sve te potisnute, nakupljene emocije, sve te misli teške, možemo izventilirati i ostaviti negdje iza sebe, onda smo mi zapravo sretni.
Dakle, recept za sreću postoji, treba se nešto malo baviti sobom. A kako ste vi, s obzirom da ste po struci odgojitelj i da radite u dječjem vrtiću, zapravo se s ovim sretnicima družite po cijeli dan? Tako je, od njih se jako puno može naučiti. I od njih se puno može učiti, jel da? Tako je. Kako ste se uopće našli u svijetu umijeća življenja? Pa zapravo nekako, kad znam za sebe, zanimalo me o čem se ovdje radi. Zašto smo ovdje? Jesmo li sami tu? S kojom svrhom? Ko smo, što smo i otkud smo? Tako. I nekakva ta dublja pitanja, kad čovjek krene preispitivati, može dobiti nekakve odgovore koji su neki veliki mislioci dali i predložili, ali ako to nije dio tvog iskustva, onda je samo još jedna lijepa filozofija. I onda sam zapravo tragao za alatima i metodama, prvenstveno ljudima, da vidim, ajde, ako je to tako, da vidim ko to živi, neka mi pokaže. Tražili ste dokaze? Tražio sam dokaze. I onda sam vidio te, upoznat sam bio sa tim nekim meditacijama i tehnikama disanja koje doista u prakticiranju toga oslobađaju um i dovodite bliže k sebi. Što je zapravo nekako i što zapravo da, činjenica, najmanje vremena provodimo sami sa sobom i blizu sebi. Možda bi samo evo taj boravak malo više blizu sebi nama samima bio već veliki plus za našu sreću. Tako je. Mnogo ljudi ni ne mogu biti sami sa sobom. Ili kažu često, kad dođu doma upale odmah radio i televiziju. Kulisu neku. Tako je. Neku pozadinsku buku da ne moraju biti sami sa sobom. Ili kažu, šta ću biti, dosadno mi je sam sa sobom. I onda, mislim, ako ti je dosadno sam sa sobom, koliko se ti onda dosadno za neku drugu osobu koju ćeš ići opteretiti ili... Da. Tako da, zapravo je vrlo logična stvar, ljudi ne mogu biti sami sa sobom jer postoji nekakva unutarnja tenzija zbog različitih... Nemir. Tako je. To je čisti nemir, dakle da bismo bili u miru i sretni sami sa sobom, moramo se sobom malo baviti. Zato sam vam dovela instruktora umijeća življenja. Vi ćete imati uskoro već sutra neka događanja na koja možemo pozvati naše gledatelje. Tako je, znači u našem Happiness centru ili centru sreće u Gajevoj 38, može se vrlo lako naći, proguglati na internetu umijeće življenja ili Art of Living. Svake srijede i četvrtka su otvoreni sati za putnike, namjernike i goste koji banu. Tako je. Evo sutra je pun mjesec inače i onda će se raditi zajednička vođena meditacija na pun mjesec. To počinje u 18 sati. Svi koji zapravo žele iskustvo, pozivam ih da dođu sutra i dobiju vlastito iskustvo. Odlično. Hvala vam što ste s nama podijelili umijeće disanja danas, što smo možda i pred malim ekranima uspjeli udahnuti onako punim plućima i osvijestiti što to znači. I hvala vam što ste nam odlučili i pristali prenijeti malo umijeća življenja. Hvala vam. Hvala puno. Nadam se vidimo se još koji put. Može. Mi ćemo malo zasvirati, a onda jedan prekrasan mladi umjetnik.